posljednji ulazak u stranku kao njezin predsjednik. Možete li dati ostavku, gospodine Karamarko? I napokon je izgovoreno ono što se nekoliko dana očekivalo. Podnosim ostavku na mjesto predsjednika Hrvatske demokratske zajednice. Obećao sam stranci da ću uspjeti kreirati, formirati saborsku većinu. To nisam uspio i mislim da je to u civiliziranom političkom svijetu sasvim normalno i da se na neki način isnosi odgovornost. Ovo mu je druga ostavka u tjedan dana. Prošlog je tjedna odstupio iz mjesta prvog potpredsjednika vlade, dan uoči rušenja te vlade u Saboru. Evo i sad se povlačim ako će Hrvatskoj biti bolje, ako će Hrvatskoj demokratskoj zajednici biti bolje. Na tome ja ne znam na koji način bih više dokazivao svoje domoljublje. Domoljub bi trebao biti i novi predsjednik stranke, kažu HDZ-ovci. Zastupnik u Europskom parlamentu, Andrej Plenković, već je najavio svoju kandidaturu. No drugi o kojima se špekulira, zasad šute. Ali kad je progovorio Ličanin Darko Milinović, činilo se da govori o sebi i svojoj kandidaturi. 10.000 članova HDZ-a Ličko-senjske županije su pripravni, na nogama su i izabrat će najbolje. Vidjet ćemo. Polako ljudi, polako. To je jedan od kandidata koji je najavio moguću kandidaturu za predsjednika stranke. Imate li ambicije voditi HDZ? Neću vam još odgovoriti na to pitanje. Zato je zamjenik predsjednika HDZ-a odgovorio na mnoga pitanja. HDZ već preko sutra odlučuje o načinu na koji će izabrati novog šefa. Stranka će uskoro na stranačkim tijelima donijeti odluke o proceduri kako će se provoditi unutarstranački izbori. Nitko još nije kandidat. Naravno da puno članova stranke ima određene ambicije. Ja bih zamolio da te ambicije malo stave sa strane dok se ne propišu načini kako će se birati. U HDZ-u kažu bilo bi dobro da biraju između više kandidata, za razliku od prošli put kada je Karamarko bio jedini kandidat. Jeste vi običan član stranke? Ja sam vrlo neobičan član stranke, jer sam bivši predsjednik, da. No niti jedan bivši predsjednik HDZ-a više uopće nije u stranci. Bojite li se sudbine koju su doživjeli svi bivši predsjednici HDZ-a? A kakva je to sudbina? Isključivanje iz stranke. Pa gledajte, ne znam, nema razloga za to, pokušat ću sa svojom strankom biti u dobrim odnosima, valjda je to normalno. Ja se slažem sa vama, to jesu primjeri. Međutim, treba jednostavno time prekinuti. Jedan od najnapetijih političkih perioda u Hrvatskoj bliži se kraju. HDZ će novog šefa izabrati u idućih mjesec dana, a građani Hrvatske novu vlast najvjerojatnije početkom rujna. Martina Kiseljak, Al Jazeera, Zagreb.